U skladu sa zaključcima jesenske sjednice Prezbiterskog vijeća Požeške biskupije, u prvom tjednu došašća započeli su arhidžakonatski edukativni susreti za svećenike, vjeroučitelje i voditelje radnih odbora župnih pastoralnih vijeća u pripravi za sinodsko savjetovanje s vjernicima u župama Požeške biskupije. Prvi takav susret održao se u ponedjeljak 29. studenoga u Hrvatskom domu dr. Franjo Tuđman u Pakracu za zapadnoslavonski arhidžakonat. Nakon što su molitvom zazvali pomoć i svjetlo Duha Svetoga, okupljenima se obratio požeški biskup Antun Škvorčević. Podsjetio ih je kako su po krštenju primili dostojanstvo, ali i Kristovo poslanje biti kršćanin, što je uvijek veliki izazov. Kako biti kršćanin sada u Hrvatskoj, sada u ovoj našoj Slavoniji, Novljanskoj i Pakračkoj, kako biti kršćanin u COVID-u, u ne znam kojim sve drugim okolnostima, jer biti kršćanin znači s Isusom Kristom stajati na Božjim pozicijama, a one su najtočnije, one su naša šansa i naša nada. Biskup Škvorčević je nadalje istaknuo kako se to poslanje ostvaruje u zajednici crkve koja nije ljudska tvorevina. Nego ona crkva jest ono što Isus Krist živi, uskrsli, ostvaruje u nama i po nama. Otajstvo, dakle, je stvarnost koja nadilazi naše mogućnosti, jer je Bog na djelu, jer On djeluje. Progovorivši o naravi crkve, požeški je biskup pojasnio smisao i značenje same sinode koja se odnosi na osluškivanje duha. Što to njegov duh sada govori nama? Kako trebamo ostvarivati svoje osobno kršćansko postojanje, svoj život? Kako nam je ostvarivati poslanje koje nam je povjereno u krštenju? Poslanje biti kršćanin, to znači svjedočiti da je Isus Krist spasitelj, pobjednik, On ključ svega svemira. To je teren na kojem se mi nalazimo, evo s obzirom na sinodsko savjetovanje. Biskupijski povjerenik za sinodsko savjetovanje Želimir Žuljević je uputio zatim prisutne u značenje sinodskog savjetovanja. Predstavio je potom način i tijek sinodskog savjetovanja u župama, koje će obuhvatiti članove župnog pastoralnog i ekonomskog vijeća te razna područja pastoralnog života i djelovanja župne zajednice. Istaknuo je kako su župnik, vjeroučitelj i voditelji triju odbora unutar pastoralnog vijeća koordinatori savjetovanja u svojim župama i kao takvi čine župno povjerenstvo za sinodsko savjetovanje te u tom smislu predstavio njihove zadaće u pripravi i tijekom samog župnog savjetovanja. Podsjetio je prisutne kako je cilj župnog savjetovanja pregled i prosudba postojećeg stanja te osluškivanje savjeta i prijedloga za bolji i plodonosniji zajednički hod i pastoralno djelovanje. Prečasni Žuljević je na kraju svima zahvalio za dolazak i buduću suradnju, a susreti preostalih arhidžakonata održat će se tijekom ovoga tjedna u Slatini, Novoj Gradiški i Požegi.